prvo volio da se birače motivira, a ne mobilizira. Znači, nije znači ova huškačka retorika koja se događa, mislim da nije primjerena za kampanju za lokalne izbore u 21. stoljeću. Međutim, mi ćemo i dalje voditi pozitivnu kampanju. Znači, evo, danas govorimo o ključnim problemima u Zagrebu, o zdravstvenoj zaštiti, jučer smo pričali o stanovanju u Sesvetama, prekjučer smo pričali o sportu u Podsusedu Vrapče. Znači, i dalje nastavljamo sa kampanjom i vjerujemo da ljudi žele da se konačno ti problemi rješavaju, a očito će drugi tabor i dalje koristiti huškačku retoriku, ne baviti se gradskim problemima, pokazivati iz debate u debatu da ne znaju gradske probleme, da ne znaju ni gradske teme, da ne znaju ni kako riješiti, niti ih to previše zanima. Evo, kad kažete